Evo ja popravljam frizuru, to je tako kad ste u programu uživo. Mi nastavljamo razgovore u studiju. Meni se pridružio Mario Kapulica, zastupnik HDZ-a i predsjednik zajednice utemeljitelja HDZ-a. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Isprika ako mi je frizura malo rašupana, ali pa ja sam zajedan, ja nemam šta popraviti. Pa dobro, evo to su vam te svakodnevne muke. Gospodine Kapulica, danas 34. obljetnica HDZ-a. Da. I dobro, i neki nogomet ćete igrati tamo tradicionalno? Pa tradicionalno, mi se držimo tradicije, igrat će se nogomet. Niste baš kao Modrić i pa ekipa? Pa nismo, ali evo sretni smo da smo danas i cijela nacija sretna zbog jučerašnjeg dobrog rezultata i naravno očekivanja i danjih uspjeha. Pa nekako se poklopilo naše dobro raspoloženje sa dobrim raspoloženjem cijele nacije. A HDZ će kao i obično tu svoju obljetnicu da podsjetim, dakle ako mogu. Prije 34 godine, u lipnju 1989. Evo, ja sam bio tada već u tom inicijativnom odboru za osnivanje HDZ-a, pa mi to da, ovako... Da, ne djelujete baš da, tako. Da, bio sam najmlađi član. Tada je, dakle, nešto manje od godinu dana priprema u okviru tog inicijativnog odbora, Tuđman, osnivajući HDZ, krenuo ostvarivanje ambiciozne i teške nacionalne zadaće, svjestan da u slučaju neuspjeha da bi vjerojatno došlo do potopa možda ne same ideje o hrvatskoj samostalnosti, ali sigurno mogućnosti njene realizacije. Tako da je to za nas jako važan dan. Dvije su po meni, dva su iznenađenja pojavom HDZ-a nastala u Hrvatskoj. Prvo je da je ta Tuđmanova drskost i HDZ-o u postavljanju zahtjeva, u formuliranju ciljeva i odlučnost da ih se riješi s jedne strane, a s druge strane reakcija naroda i ljudi koji su nakon desetljeća jednostranačkog komunizma i osjećaja nacionalne obespravljenosti dali jednu široku i masovnu potporu ne samo HDZ-u, nego demokraciji u Hrvatskoj, koja je rezultirala onda i prvim izborima i jednom pobjedom demokratskih snaga u Hrvatskoj, premoćnom pobjedom i HDZ-a, iz čega je onda proizašao i prvi sabor koji je konstituiran 30. svibnja, što je bilo jako važno. Nama je u tom trenutku bilo jako važno da imamo čvrstu i stabilnu vlast koja će moći izaći u susret rješavanju, mislim, nadolazećih nevolja koje su prijetile Hrvatskoj. I onda kad danas slušamo ono što iznosi predsjednik Milanović koji ne priznaje dan državnosti, mislim, ja pokušavam shvatiti i došao sam do zaključka da on to jednostavno ne razumije i da se ne može očekivati od čovjeka koji ne priznaje današnji Hrvatski sabor i njegove današnje zakone da respektira ondašnji Hrvatski sabor i njegovo konstituiranje. Dakle, da ste tada sreli mladog Milanovića, recimo tog 30. svibnja u gradu i pitali ga šta misle o konstituiranju Hrvatskog sabora, on bi vam rekao da su to trice i kućine, da će o sudbini Jugoslavije tako odlučivati Beograd i Savezna vlada i Jugoslavenska narodna armija, da velikosrpskom medvjedu ne treba gurat prst u nos, jel, u oko, da je bolje se s time ne igrati, mi bi vjerojatno ostali u Jugoslaviji. Dobro, sad, što bi bilo kad bi bilo? Nisam se htjela vraćati na tu temu 30. svibnja. Predsjednik kaže da je to dernek HDZ-a zapravo jer je tad HDZ pobjedio i on smatra ovaj drugi datum koji je bio u lipnju da bi taj trebao biti on smatra i da je bilo državnosti. Da je bilo ranijih datuma koji su obilježile hrvatsku državnost, onda se zalaže za datum koji je kasnije od 30. svibnja. On je pun kontradiktornosti i njegove izjave nisu konzistentne, one su jednostavno rezultat jednog prezira prema onome što smo mi radili 90. A dobro, je li vas živcira puno Milanović? Puno kritizira pa premijera Plenkovića, vladu, HDZ? Nas, pa gdje bi mi došli kad bi nas da, on živcirao? Ali nas žalosti nas njegovo izlazak, nepoštivanje zakona, izlazak iz ustavnih okvira, njegovo blokiranje svih procesa u državi na koje on ima utjecaj, što u ostalom javno objavio. Ali čitam da je Šeks sakranja rekao nakon sjednice zajednice utemeljitelja, ako dobro citiram, da vape do neba kao kršenja Ustava, ali da mu ne možete ništa. I to je činjenica. Predsjednik je izravno izabran. Pa mogli bi da imamo oporbu koja... A zašto bi oporba rušila Milanovića? Ne, nema to veze s rušenjem Milanovića. I vlast i oporba. Nema veze u kojoj ste političkoj opciji. Ali ako ste u Hrvatskom saboru, iako su evidentno izlaženje iz zakonskih okvira, iz ustavnih okvira... Dobro, iz perspektive HDZ-a, recimo, u SDP-u tako ne smatra Milanović, tako ne smatra. Pa čekajte, mislim, je li zakon o 30. svibnju kao dan državnosti donio Hrvatski sabor?
Znači, Zoran Milanović ide dobro, na dan... Dobro, to jest jedna presedanska situacija, pa ne, ali da predsjednik ne... Zoran Milanović ide na dan grada Zagreba. Zašto ide na dan grada Zagreba? Pa je Skupština grada donijela odluku da je taj dan grada Zagreba. Neki misle da bi to trebalo biti na dan kad je Zagreb postao jedinstvena cjelina, na dan Svetog Blaža, neki misle da bi trebalo biti na ovaj on, ali je to taj datum, zato što je tijelo koje je nadležno da kaže koji je to datum, reklo da je to taj. I Zoran Milanović uredno dolazi na Skupštinu grada i ne problematizira. A dobro, HDZ-ova vlada je vratila 30. svibnja, pa mislim... a Račanova tadašnja vlada i većina parlamentarna je datum u lipnju bila stavila kao dan državnosti, tako da evo, možda ako dođe ponovno SDP na vlast, vrate na datum u lipnju. Ako se, znate, bila jedna emisija na HTV-u gdje su bili Tuđman i Račan, sa radio televizije Zagreb, voditelj je bio Mitrović. Na kraju ih je pitao kako procjenjuju izborne rezultate. To je bilo neposredno prije prvih izbora. Račan je rekao da će SDP dobiti apsolutnu većinu. A Tuđman mu je rekao, ako se dogodi to povijesno čudo, ja ću biti prvi koji ću im čestitati. Tako i što se tiče ovoga, kad bi SDP došao u poziciju da vlada s Hrvatskom, ja ću biti prvi. Evo, ja ću biti prvi ako se dogodi to povijesno čudo i čestitat ću im. Znači, vama je to na razini čuda. Vidjet ćemo nakon idućih izbora, ali da se vratimo. Evo, sad smo skrenuli malo i u Dan državnosti, u sve, budući da se veže i uz HDZ, naravno. Gdje je danas HDZ? Premijer Plenković, odnosno predsjednik HDZ-a, kada se vratio iz Brisela u Hrvatsku, preuzeo HDZ, izašao na parlamentarne izbore, rekao je da će mijenjati i HDZ i Hrvatsku. Koliko je Plenković promijenio HDZ? On sad definitivno jest u tom desnom centru. Nije više toliko desno, nekako ta desnica je odmaknuta od HDZ-a, neka radikalnija koja se pripisivala nekim drugim predsjednicima HDZ-a. Gledajte, danas... Gdje je HDZ danas? Danas, koliko je on sad ta light verzija? Ja čak ne bih rekao da HDZ nije više toliko desno. Dobro. Nego je HDZ shvatio da se desna pozicija danas ne dokazuje u odnosu na stvari koje smo već riješili. Što uporno radi naša ova nova takozvana desnica, nego da se može biti i modern i evropski i suvremen, a istovremeno do kraja posvećen Hrvatskoj, i da to ne isključuje jedno drugo. Prema tome, evo, kad krenemo ovako, HDZ prije 34 godine, jedna potpuno svježa, nova, originalna politička opcija u Hrvatskoj, koja je dobro strukturirana, dobro organizirana, sa jasnim političkim programom i ciljevima i kao takva uspjeva realizirati ključne nacionalne ciljeve 90-ih. HDZ danas je u drugoj ulozi. Danas je HDZ najstarija, najzrelija politička stranka u modernoj Hrvatskoj državi i onda je pravo pitanje kako, ako vodiš računa i u budućnosti vlastite stranke ili Hrvatske, takav HDZ usmjeriti prema pitanjima budućnosti, prema suvremenim izazovima, prema odgovorima na ona pitanja koja su danas važna. I ja mislim da je HDZ u tome uspio. Dakle, mi smo i danas, dakle, bili smo 90-ih predvodnici promjena. Nismo se začahurili, nismo braneći neke svoje tekovine 90-ih ostali na njima i da nas budućnost ne zanima, nego smo rekli ok, to je dobro, to je u redu, napravili smo velike stvari, neke od njih su i povijesne, ali idemo naprijed. Idemo naprijed, idemo i dalje pružati hrvatskim građanima, odgovarati na ona pitanja koje njih zanimaju. Mislim da je to ključno što je Andrej Plenković u posljednjih 7 godina, naravno uz potporu ljudi unutar Hrvatske demokratske zajednice, pa evo u prvom redu, ja sam tu kao predsjednik utemeljitelja, tih ljudi iz 90-ih, oni su najveći podupiratelji takve ove politike danas. Tako je. Dobro, ali da sad se vratimo, HDZ je doista dugo na vlasti, sami kažete najstarija stranka, 34 godine od osnivanja i od Hrvatske onda kasnije samostalnosti. Koji je najcrnji period HDZ-a? Postoje tu i grijesi HDZ-a i bila je i ta privatizacija i bilo je tu svega. I često je tu bilo afera. Nije baš sve ružičasto. Slušajte, to vam je kao i jučerašnje utakmice. Znate, imate prvo poluvrijeme, pa tu ima sad nekih grešaka, pa se ne igra baš dobro, pa i tako dalje, ali rezultat je na kraju bitan. Ja mislim da Hrvatska demokratska zajednica, bez obzira na svoja posrnuća, ona su se uvijek događala kad smo se obnicali i od svojih temeljnih vrijednosti i kada smo izgubili fokus na onome što je bitno za hrvatske ljude. To se događa i u privatnim životima, i u obiteljima, i u strankama.
Pa stranke su samo skupine ljudi, nisu to neki nadljudi. Prema tome... A koja su ta najveća posrnuća? Je li to vrijeme Sanadera, pa njegovog uhićenja, pa HDZ gubi izbore, on instalira Jadranku Kosor, onda ona gubi izbore, dolazi pa da, SDP. Sad, je li to Sanaderova doba ili imate još... Ali sad je to ocijeniti koje je točno to najcrnije vrijeme, to je ono pitanje... Ili je to još nešto iz vremena Tuđmana? Šta bi bilo da Sanader nije stavio Jadranku Kosor, da možda nije mislio da će preko nje nastaviti voditi HDZ? Šta bi bilo da on nije radio to što je radio, pa je onda i cijeli HDZ došao praktički pod, kao pravna osoba pod jednu odgovornost, što nam i danas spočitavaju, iako je zanimljivo, znate, kada recimo imate nalaz, negativan nalaz državne revizije za Domovinski pokret, znate što oni kažu u Saboru? Ali tad je bio Škoro, to nema s nama veze. Pa dobro, i HDZ isto se... tako kaže, tad je bio Sanader, bio je Karamarko. Vi se isto rodite u njih iznova s novim predsjednikom. Uporno, nevojsno što mi to govorimo, uporno nama oni ponavljaju, ali prije 15 godina je bio Sanader. Ovo se jučer dogodilo, a oni danas govore, to s nama nema nikakve veze. Dakle, dobro, ja to je volio... očito karakteristika da. Svakoj stranci, da sa svakim novim predsjednikom se ona ponovno pa rađa i zaborav ozbiljni političari, makar... Mislim, zbog sebe bi morali paziti da ne ulaze baš u tako očite kontradiktornosti i, mislim, u jedan besmisao. Ok, koliko se HDZ modernizirao? HDZ je demokršćanska stranka, konzervativna, a koliko je zapravo, vidjeli smo kad se pisao program HDZ-a da. Za iduće desetljeće i to onda je bilo i to pitanje obitelji da HDZ se ne... Kako je ono bilo da za HDZ obitelj jesu muškarac i žena, ali ne ulazi HDZ u druge oblike? To što HDZ je da sve uvažava, to se stavljalo i to iz redova ovih koji su jako široki i ali dobro, koliko je HDZ, svjetski HDZ poznati osuvremenio? Filozofi, oni su to nama prigovarali kao nekakav što? Minus? To što možda ste previše liberalni za jednu konzervativnu stranku, ne znam, ali hoću reći koliko se HDZ osuvremenio i po pitanju takvih... Možemo mi govoriti o političkim patuljcima i njihovim politikama i tome kako oni deklariraju svoju politiku koji nikad neće doći u poziciju odgovornosti za Hrvatsku državu, koji uopće ne razumiju dobro, kako... Dobro, neće HDZ vječno baš biti sad, pa ne možemo to tako... Pa da, ali mi razumijemo kako politika danas funkcionira. Politika danas nije jednodimenzionalna. Vi imate i evropsku dimenziju politike, i nacionalnu, i lokalnu. To pa vi kad pogledate, današnje oporbene stranke mahom su se pretvorile u jedno problemske skupine. One uopće ne pokazuju ambiciju ni kapacitet da upravljaju Hrvatskom. Pa mi smo sad imali, baš smo analizirali desetak mjesta mjesne izbore u Hrvatskoj. Niti jedna, jedina politička stranka u Hrvatskoj nije sudjelovala u svim tim izborima. Najčešće samo u jednom mjestu koje njih zanima gdje se dobro osjećaju i oni bi vodili Hrvatsku. Pa to je, i onda se takvi mogu dopuštiti da govore što god hoće. Oni mogu biti kontradiktorni i nedosljedni, mogu i lagati, njima je sve dopušteno. A dobro, dopušteno je, pa svi to rade. Znate, kad meni izađe neko iz suverenista i kaže, evo sad će neko reći, vi suverenisti uvijek jedno te isto. Ko će to reći? Pa jučer ste davali potporu Ukrajini dan kasnije i ne želite... Gospodine Kapulica, drugačije kad HDZ nešto govori koji je godinama bio na vlasti, ja koji je sad govorim. Na vlasti, nego neka stranka koja još nikad nije bila pa na vlasti, to. Pitanje je ko će biti u prilici. Tako je. Vi morate prihvatiti da naravno ja kriteriji prema HDZ-u su drugačiji. Apsolutno. Jeste vječito ste na vlasti. Apsolutno. Osim u, da ne bi i vama mandata. Bilo drago da imamo još koju ozbiljnu stranku u Hrvatskoj. A tko je po vama ozbiljan? Ko je po vama ozbiljan? Pa gledajte, ja ko je kakav, mislim, SDP, socijaldemokratska partija, mislim, ona se svela na Grbina i njegove prijatelje. Mislim, on će, recimo, sad morat pregovarati sa Tomaševićem, hoće mu dati koje mjesto na izbornim listama. Hoćete to je... reći da će sada možemo biti većinski partner zapravo SDP-u? Pa to bi vam bilo kao da recimo HDZ ide u koaliciju s Domovinskim pokretom u kojoj je Domovinski pokret jača strana. U toj poziciji je SDP. Dobro, tako sad to ispada budući da SDP pa više traži tako. Tu koaliciju s Možemo, ali vratimo se na HDZ. To je pitanje koalicijskog potencijala. Pa, gledajte, pitanje koalicijskog potencijala... Most ispada nikad više i iz perspektive HDZ-a koalicijski... i perspektive... Samo ali samo da vas pitam. Da. Pa eto, SDP i Možemo, vide se te dvije stranke hoće ili neće, njihova je stvar hoće li se dogovoriti. Tko je onda vama? Most i suverenisti, Domovinski pokret, tu je bilo pa most, nećemo s HDZ-om. Gledajte, Most je stranka koja ima dva kandidata svojih redova za predsjednika vlade, a nema ni jednog koalicijskog partnera na vidiku.
Kako ne, oni se dogovaraju sa suverenistima. S kim se HDZ dogovara? A dobro, mislim, to... Imate to, nacionalne manjine, znači, i to je to. O tom potom. Dakle, što se tiče koalicijskog partnera, znači u sav napor Zorana Milanovića da drži na okupu hrvatsku oporbu. Znači, on se grčevito bori za to da ih drži na okupu i nastavit će to raditi, iako je to šteta. Pa dobro, moram sad reći nešto u njegovu obranu. A ko će, ako neće on? Kad ne može, njegova ustavna pozicija nije ta da drži... Mislim, a tko mu brani? Gdje piše u ustavu da on ne može... on vodi svoju politiku radi koje je izabrana. Ta politika naginje politici oporbe. Pa ne piše bez razloga u hrvatskom ustavu da predsjednik države ne može biti član jedne političke stranke. Ne govori li Zoran Milanović da je predsjednik svih građana Hrvatske? Dobro, ne bi li izabran biti? Radi politike koju je zastupao i ta politika ali jest zapravo politika njeva. Ali kad si izabran, onda si predsjednik svih hrvatskih građana. Iako je i ne možeš se staviti. Ne možeš, to ne postoji. Recite mi jedan primjer u Europi gdje to postoji, da predsjednik države igra ovakvu ulogu. To ne postoji. Dakle, meni je to žao. Neće to nama oduzeti ništa. Vi se sjećate prošlih izbora, kada su se svi politički akteri trudili da naprave sanitarni kordon oko HDZ-a. Ili barem ona poruka može HDZ, ali ne može Andrej Plenković. Gdje su oni sad? Znači, oni su svedeni na najniže moguće grane. Njima samo jedno krupno objedinjavanje. Zato pozivaju na ideološki moratorij. A ideologija im je jako važna. Znači, mislite da bi se mogla cijela oporba udružiti? Ma ne može, realno. Ma naravno da ne može. Pa ne, dobro, znači, ne i samo što bi bilo nema, korisno. Ma ne dobro. Zato što nema političke osnove, ne zato što nema ideološke osnove, nego zato što se na čelu tih stranaka nalaze takve ljudske veličine koje ne mogu jednostavno podnijeti da su subordinirane nekome ili da su podložene nekom ili da su drugi. Pa MOST ima dva kandidata za predsjednika vlade. Pa dobro, pa šta to, pa što pa, smeta? Pa bolje imati više nego reći, manje, to, ne razumijem. Je li to ozbiljno? Ali dobro, recimo, ajmo staviti sada situaciju da, ne znam, Andrej Plenković dobije ponudu u NATO ili negdje. Je li znači, ima HDZ više tih kandidata? Ja ću vam reći ovako. Prvo, nema te ponude. Ispada, svi su usjedni. Znači, da dobije ponudu da postane direktor svemira, ta ponuda ne igra. Andrej Plenković je potpuno posvećen Hrvatskoj, njenim interesima i odradit će idući mandat do kraja i Hrvatska će kraj tog mandata dočekati kao potpuno uređena, ekonomski razvijena zemlja zadovoljnih građana. Dobro, ali neće ni Plenković sad biti dovijeka, ne? Pa neće biti dovijeka. Ali se čini da isto HDZ ne stvara nove ljude. Po meni je poanta da stranke stvaraju nove pa ljude i nove osobnosti. Pa nije se činilo da HDZ stvara nove ljude kad se pojavio Plenković. Inače, HDZ, to ste u pravu, ima jednu povijesnu sreću. Ajde, za kraj. Dobro. Ima povijesnu sreću zato što u ključnim sreća? I prijelaznim trenucima, po meni su to 90. Dobro. I po meni su to ova vremena. Zašto? 90. smo tražili svoje mjesto pod suncem. Dobro. A Hrvatska u ovih 7 godina se ponovo pozicionira u novim okolnostima na ovom svijetu. I mi smo imali sreću da smo i u onom vremenu i sada dobili Dobro. Lidera koji je spreman voditi, ima jasnu viziju, jasne ciljeve, energiju enormnu, neviđenu, i koji je spreman uspješno voditi HDZ. Imali smo sreću, priznajem. Dobro, gospodine Kapulica, neka nastavite vi dalje imati sreću, neka sreća svima nama, malo se šalimo. Hvala puno na ovom razgovoru, pratit ćemo večeras. Ili vi igrate tu utakmicu, ne? Ja, nažalost, ne, doktori su zabranili. Ali kažete mi Šeks da igra ili se šalite? Ali Šeks će utrčati u teren. Znači, on može unatoč visokim godinama relativno. Dajte, znači, Šeks će u svemu, po mojoj procjeni, još barem 50 godina aktivno sudjelovati. Da, to i on sam misli, dobro. Nije realno. Hvala puno što ste bili gost u programu N1. Hvala vam.